Marka, kako je ono, uf, sam pogledaj njegov Marka. Isuse, kakav je ružan, što ovo je snima? Bože moj. Brate, ti mene cijeli dan zezaš. Cijeli dan me zezaš. Što je tebi? Što je tebi? Jesi normalno? Kažeš da se idem igrat i nije uopće ni zvao tata. E sad ćete udavi. Tako ti i treba. Ima li koga? Sine! Jesse! Tata, Jesse, Jesse! Gdje je brat? Eno ga tam. Bog, tata! E, sine, e, bolje da te nema. E, tako ti je, brate, kad smo zajebali.